Lepo vreme poslužilo je organizaciji jubilarne 20. Mitrovdanske trke, koja se tradicionalno održava uoči praznika Sveti Dimitrije. Manifestaciju su, kao i ranijih godina, otvorili učenici osnovne škole koji su se takmičili u dve starosne grupe. Za njima su usledili srednjoškolci, također podeljeni u dve kategorije. Glavni deo takmičenja predstavljala je trka seniora na 1500 metara od crkve Rođenje Presvete Bogorodice do manastira Sveti Dimitrije. Pobednik takmičenja u konkurenciji seniora je bugarski atletičar Joto Jotov iz Lukovita, koji je i ranijih godina učestvovao u ovoj trci. Fokus njegovih priprema je letnja sezona i državno takmičenje u Bugarskoj, koje će se održati u februaru. Mi je to godinima učestvah pak na sezonje, a ono sa spol silnom tempom na 6.16, sa 6.55. Malo pošalno, trenah tka samo za glupo bjavu. I na kraju uvičih. Za da pribera v автория. Каква е конкуренцията? Конкуренцията е на местно ниво, не е много силна. Аз съм много силен атлет. У конкуренции сеньорки победу е отнела Петя Ковачева. За първи път се състезавам. Впечатленията ми са много добри, тъй като природата е чудесна и самото място е зареждащо. Ковачева е студент на Националной спортской академии в Бугарской, где тренира атлетику и за ову трку се није посебно припремала. Специално за това състезание ме извикаха от университета. Не съм се подготвила специално за него, тъй като по принцип си тренирам. Организацията? Организацията е добра. Навсякъде имаше хора, които те опътват. И всичко е организирано добре. У трци е участвовало стотинак такмичара из Србије и Бугарски. Predsednik Dimitrovgradskog atletskog kluba Aleksandar Markov čestitao je pobednicima i izrazio zadovoljstvo odzivom učesnika. Da čestitam najboljim učesnicima, odnosno pobedniku Jotovu, koji istrčao i dobar rezultat ispod 6 minuta. I da se zahvalim lepom vremenu, zaista je poslužilo, bilo je tu puno takmičara iz Vlasotince, iz Niša, iz Pirota, Lukovita, Sofije i Plovdiva. Nadam se da su svi zadovoljni i plasmanima i rezultatima i naravno sve da su poneli dobre utiske iz našeg grada i sa manastirčeta. Pobednicima su dodeljeni pehari, medalje i diplome, dok su svi prisutni uživali i u posluženju u dvorištu manastira Sveti Dimitrije. Organizator takmičenja i ove godine bio je Atletski klub Balkan uz pomoć Nacionalne sportske akademije Vasil Levski i Sofije, uz podršku turističke organizacije Caribrod i Sportskog saveza i pod pokroviteljstvom opštine Dimitrovgrad.